Pozdrav svima, upravo malo prije završio je sastanak stožera, nacionalnog stožera. Na tom nacionalnom stožeru prezentirali smo ono što smo iskomunicirali sa svim županijama u Republici Hrvatskoj, a vezano za početak nastave koja je predviđena 18. ovog mjeseca, dakle u ponedjeljak. Generalni stav je, i u tom smislu će naravno i županije komunicirati svoje dopise prema nama, je da nastava za učenike od 1. do 4. razreda počinje licem u lice, dakle djeca od 1. do 4. razreda idu u školu, ali jednako tako i učenici 4. razreda srednjih škola iz potreba čim bolje pripreme završnog razreda zbog državne mature, koja se, kao što naravno svi skupa znamo, provodi na cijelom teritoriju Republike Hrvatske u isto vrijeme. Kako ne bi bili imalo hendikepirani u smislu stjecanja znanja koja su im potrebna. Završni razred, dakle 4. razred srednjih škola, oni će ići po pojačanim epidemiološkim mjerama, što znači da će se moći osigurati dovoljno velika distanca između učenika u pojedinim razredima, s obzirom da će škole, odnosno ostali razredi, od 1. do 3. biti u ovoj prvoj fazi online, i s time mislimo da smo itekako smanjili mogući rizik od širenja epidemije i da ćemo početkom ovog polugodišta nećemo narušiti za sada vrlo optimističke trendove u slici i incidenciji novo zaraženih COVID-19 virusom u Republici Hrvatskoj. Za sebe su te brojke, ajmo reći, dobre, i ako se one ovako nastave uz ove sve poduzete mjere cijepljenja koje je počelo, mislim da bismo mogli vrlo brzo vidjeti sve učenike u školama, ali upravo zbog jednog pažljivog pristupa idemo sa ovakvom koncepcijom. To je ono što mislim da je bitno za reći s obzirom na početak nastave u ponedjeljak. Puno je bilo pitanja i na neki način opravdanih i roditelja, ali naravno i drugih, o sigurnom pristupu školama u gradu Zagrebu. Od jučer i prekjučer isto tako, ali intenzivno smo razgovorima sa poglavarstvom grada Zagreba. Ako malo pogledate po gradu, vidjet ćete da su se radovi na uklanjanju određenih prijetećih dijelova fasada iz grada intenzivirali. I ono što sam ja danas dobio uvjeravanja da će ti opasni dijelovi zgrada biti, naravno govorimo o centru grada, sanirani, a tamo gdje to ne bude bilo do kraja moguće, riješit će se sa onim posebnim skelama, dakle one skele koje onda naprave tunel, pa da se onda sigurno može ispod njih prolaziti. To je što se tiče grada Zagreba. Što se tiče Sisačko-moslavačke županije, odnosno onog dijela koji je stradao u potresu, tu smo kontinuirano prisutni na terenu. Vi znadete brojke više manje, da vam ih sad ne ponavljam. 22 objekta, od toga 9 škola, 11 koje su u žutom i koje trebaju ozbiljnije zahvate u rekonstrukciji, i 22 školska objekta koji su zeleni, dakle sigurna objekta. Postoji mogućnost da se određenim presađivanjem unutar tih škola osigura i ovakav način nastave kako smo zamislili i predložili.
ne bi bilo loše, s obzirom da bi se onda isto tako djeci, kolektivno oni koji dođu u školu od prvi do četvrti, pružila i određena psihološka pomoć. Naravno da to uključuje i ono što se preporuča u svim školama, to je ovaj vježba potres na prvi dan. Još uvijek razgovaramo i u dogovorima smo sa lokalnim tijelima, odnosno pročelnicima i županom, odnosno ravnateljima, i imamo državnog tajnika i jednog pomoćnika koji su kontinuirano na terenu. Razgovaramo o tome da vidimo da li je moguće do kraja ispoštovati ovu varijantu ili bi zbog toga što je dio nastavnika bude mogućnosti izvoditi nastavu iz ovog jednog razloga, da li će biti potrebno u nekim školama za neki dio djece osigurati, pa čak na njihov zahtjev, ako to ne bude bilo moguće, a to ćemo znati vrlo brzo, i odgovor početka same nastave. To u prvom redu ovisi o informacijama koje ćemo dobiti upravo od osnivača. S druge strane, želim naglasiti da sigurno, i to je sreća, nema razloga da u ostalim školama u Sisačko-moslavačkoj županiji, koje nisu područje i gradova koji nisu zahvaćeni katastrofom, ono gdje je više manje sve u redu, da škola ne krene kao što bi trebala krenuti u kompletnom području Republike Hrvatske.